Draga Rakić, isto pozdravljam svoje prijatelje. Kričkovića se priječa, dvojku. Jero Siće. Jero Siće, jero njegovog pika Rokija. Imao je oče tešku borbu. Drinića se pobjedio. Gdje je mali Sladojević? Sladojević je tako podigni ruku. Osvaja ovdje i on Korčića zbor 2012. 2013. sa svojim vrhuljom. Danas je ulozi trku. Trener je Kosićić. Evo,
ko će pobijeti sve. Dobila Sića u borbu. Bravo. Sića, čestitamo. Viniću, drugi put više sreće. Sjeba ga, Krki. Rado se, Drinić, koliko rado.